Lijepi pozdrav svima, dragi ljudi. Ja sam Gordana Galetić, magistra socijalne pedagogije, psihoterapeutkinja, bračna savjetnica i edukatorica za roditelje i za stručnjake koji rade sa djecom. Današnja tema je, ja bih rekla, jako popularna, a to je razgovori s djecom. Stalno se govori o tome da je potrebno razgovarati s djecom i naravno svi ćemo mi reći pa razgovaram s djecom. Pa naravno da razgovaram sa svojim djetetom. No, sad ćete u ovom današnjem videu otkriti da li doista to što činimo, što činite je razgovor s djetetom. I dobit ćete neke kratke i jednostavne smjernice kako razgovarati s djetetom, a da se s djetetom i povežete. Ajmo prvo vidjeti što to najčešće radimo, a što zapravo nije povezivanje, i neki stručnjaci kažu da to je najbolje niti ne govoriti, da to nije razgovor s djetetom i da ne koristi, nego da samo na neki način smeta. Većina roditelja pita kako je bilo u školi, jel tako? Ili šta ste danas radili? Ili šta je bilo za ručak? Potpuno vas razumijem i mene to zanima kada moje dijete dođe iz škole. Zanima me kako mu je u stvari bilo taj dan. I zanima me koliko je jelo, šta je jelo, da li se najelo, da li je dobro, da li je zdrava. Naravno da ne zanima. No, većinom djeca to doživljavaju kao neka isprazna, automatizirana pitanja. I nerijetko će odgovoriti, bilo je lijepo, ništa nismo radili, učili smo, sve u redu, ne znam, ne sjećam se i slično. To pokazuje da se takvim razgovorom nismo povezali. I umjesto takvih razgovora počnite voditi neke nove, prave razgovore. Počnimo voditi s našim djetetom dijalog. Kako ćete to učiniti? Zamislite da je ispred vas vaša najbolja prijateljica ili vaš najbolji prijatelj. I šta biste joj sada rekli? Možda bi ispričali kakav vam je bio danas dan. Možda bi ispričali da ste dobili neku novu ideju na poslu. Možda bi ispričali da je u sobu uletio vaš šef i počeo vikati i kako ste se vi pritom osjećali. E pa, sve to ispričajte svom djetetu. Naravno, na način prilagođen dobi tom djetetu. Reći ćete ono što dijete te dobi može čuti, može primiti, a da mu nije previše. Birate način i naravno i birate teme, ali zamislite da pored sebe imate svoju najbolju prijateljicu i s njom dijelite dan. Možda ćete se pitati kako to izvesti. Pa možete doslovno doma skuhati čaj, topli kakao, izvaditi keksiće i pozvati dijete da zajedno popijete kakao i pojedete keksiće. I onda ćete početi govoriti o sebi. Znate, u nekom trenutku dogodit će se čudo. Možda ne odmah, ali nakon 2-3 tjedna, kada vi tako dijelite o sebi i svoja iskustva, dijete će početi dijeliti svoja iskustva. Tada ćete se početi stvarno povezivati. Da budem jasna, nismo mi i dijete u ulozi prijatelja. Mi smo roditelji, a ono je dijete. Mi smo odgovorni u tom odnosu, a s prijateljima smo ravnopravni. Ovdje smo mi odrasli, imamo više znanja, životnih iskustva i vještina i mi smo odgovorni za odnos i za sve ono što se događa između djeteta i vas ili između mog djeteta i mene. No govorim ovdje o prijateljskom pristupu, o tome pričam. Da pristupam djetetu kao čovjek čovjeku, da se izražavam osobnim jezikom, da pričam o sebi, da dijelim sebe. Naime, ako nas doista zanima tko je naše dijete, razgovarajmo s djetetom o svemu i svačemu i onda ćemo otkriti što stvarno zanima naše dijete. A ako govorite o svojim iskustvima, tada ćete otkriti i kakva su iskustva vašeg djeteta.
manimo se formalnih rečenica koje mislimo da bi trebali izgovarati i pristupimo djeci kao čovjek čovjeku. Upoznajmo istinski svoje dijete, još bolje, još više. Povežimo se i uživajte u svakom trenutku. Ja sam Gordana Galetić. Više ideja, inspiracije možete vidjeti na mom YouTube kanalu Gordana Galetić. Ideja o roditeljstvu, o bračnim odnosima, osobnom razvoju. Isto tako na Facebook stranici Centar Sreća, Centar za osobni i profesionalni razvoj Sreća, ili na Facebook stranici Bračno savjetovanje s Gordanom Galetić. A različite seminare, savjetovanje i druge ideje možete potražiti na www.centarsreca.hr. Svako dobro.